Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru organiziran je Dan knjige i otvorenih vrata knjižnice. Na manifestaciji je predstavljena fakultetska knjižnica koju mogu koristiti studenti Filozofskog fakulteta i Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Nakon uvodnog programskog dijela posjetitelji su imali mogućnost obići fakultetsku knjižnicu, uvidjeti knjige u vlasništvu fakulteta iz 1880. godina te knjige profesora Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Prodekan za znanost Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, profesor Ivica Šarac, predstavio je objavljena izdanja profesora Filozofskog fakulteta. Filozofski fakultet takvo akademsko okružje čija se svrha uz organiziranje i provedbu nastavnog ciklusa iscrpljuje i u složenim procesima nastanka ukoričenih znanstveno-stručnih radova. Studentica bibliotekarstva i filozofije Iva Bilić kazala je nešto više o povijesti knjižnica, kao i o onoj Filozofskog fakulteta. Istaknula je kako knjižnica fakulteta ima ukupan fond od 25.000 knjiga i oko 15.000 knjiga periodike, te oko 1.500 aktivnih korisnika. Na Filozofskom fakultetu od akademske 2014-2015. godine je pokrenut diplomski studij bibliotekarstva koji obrazuje buduće magistre u polju informacijskih znanosti. Odgovara na potrebe knjižničnih ustanova, ali i na zahtjeve brojnih domena u kulturi koje danas sve više iziskuju znanja vezana uz upravljanje knjižnim i drugim informacijskim fondovima, obradu građe, stvaranje podatkovnih baza i ostalo. Profesor Šarac osvrnuo se i na temu vremena u kojem danas nastaju knjige. Mislim da ćemo se složiti u ocjeni da ovo nije dobro vrijeme za knjigu. Jer knjiga zahtjeva vrijeme, a njega je u rastućoj birokratizaciji visokoškolskih sustava i u ritmu suvremenog načina življenja općenito premalo. Šarac je kazao kako je knjiga u stanju prenositi mirise nekih prošlih vremena.